Charlie's going to be Mrs. Donna. Mrs. Donna. Mrs. Donna je izgubio. A ima 25 miliona ugovor. Ovim riječima napustio je konferenciju za novinare Nenad Bjelica poslije utakmice ljut na naše pitanje hoće li i dalje biti trener i je li vrijeme da napusti klub Osijeka. Još jedan remis Varaždinom samo je produbio rezultatsku krizu Osijeka, iako je momča djelovala puno bolje nego u dosadašnjim utakmicama. Barem drugo poluvrijeme, ali opet nisu imali sreće i iz dva šuta protivnika na gol primili dva pogotka. Siguran sam da su igrači htjeli najbolje napraviti, ali evo, mislim da je i velike zasluge treba dati igraču Varaždina koji je stvarno pogodio Periću, koji je pogodio nemoguće, nije Ivušić mogao ni reagirati na taj udarac, tako da trebamo čestitati na tome. Ali kažem, iz dva šuta smo bili kažnjeni. Iz dva šuta praktički 45 minuta prvih bez opasne situacije pred našim golom, ili se ja ne sjećam. Do tog prvog gola isto, onda taj nesretan gol i opet onda drugi gol, stvarno onako baš smo kažnjeni, brutalno smo kažnjeni u ovoj fazi u kojoj smo trenutno. Naravno da do golova dolazi zbog određenih pogrešaka na terenu koje smo mi napravili, ali kažem, ne mogu nešto preveliko zamjeriti igračima. Pitali smo Nenada je li konačno vrijeme za pozitivan šok i imali smisla da i dalje vodi momčad, jel on vjeruje i dalje da je u stanju probuditi ekipu, na što je kazao. Ja sam trener NK Osijeka, imam ugovor, poštujem svoj ugovor, pokušavam na svakojake načine dovesti ekipu u stanju da pobjede utakmicu. Danas mislim da smo mogli dobiti utakmicu da nije bilo takvih tih situacija i naravno da se vidimo u stanju. Pitali smo ga i kako podnosi silne kritike pa i uvrede navijača, ipak je on trener s pedigreom i imenom pa i legenda kluba, kako mu je uopće to podnositi u svom gradu. I Čav je trener sa pedigreom pa izgubi sa Kadizom, izgubi sa Rayo Vallecanom, izgubi s Villarrealom mjesec dana, onoliko koliko sam ja izgubio u dvije godine na domaćem terenu, pa ga ne linčuju kao što mene linču, ali dobro, ja to prihvaćam tako i navijači uvijek imaju pravo. Poštujem ih, poštujem njihovo mišljenje, ali mislim da sam Osijeku jako puno dao i vjerujem da ćeš puno dati. Bjelica se tako okrenuo već sljedećoj utakmici i derbiju s Dinamom. U svakom sljedećem ogledu vjeruje kao i igrači kako će momčad izaći iz krize. U svakoj utakmici se mogu osvojiti 3 boda. Sve te protivnike smo već pobjeđivali, tako da ne vidim razlog zašto ne bi se nadali da već u prvoj utakmici sljedećoj koja dolazi osvojimo 3 boda. Danas se čekao i najavljivao sastanak predsjednika Ferenca Sakalja koji bi konačno morao javno dati svoju riječ ima li trener Bjelica podršku uprave do kraja ugovora ili će doći do razlaza. Jer ova situacija u i oko kluba doista postaje neizdrživa.